U Republici Srpskoj sutra ujutro će biti oblačno sa kišom u centralnim, kasnije prije podne i južnim predjelima. Do podneva će se razvedravati u sjevernoj polovini zemlje. Kasnije poslije podne razvedravanje na jugu, sunčano vrijeme u cijeloj zemlji. Uveče umjerena oblačnost. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 14 do 20, dok će sutra biti od 10 do 15, na sjeveru i jugu oko 21 stepen. U ponedjeljak ujutro pretežno vedro i sunčano uz malu oblačnost. Oko podneva povećanje oblačnosti. Dnevna temperatura od 12 do 18, na jugu oko 23. Utorak ujutro kiša i pljuskovi. Do podneva kiša i pljuskovi zahvatit će i ostale krajeve. Tokom dana bit će mjestimično i kraćih sunčanih perioda. Dnevna temperatura od 10 do 16, na sjeveru i jugu oko 20 stepeni. U srijedu ujutro kiša i pljuskovi. Tokom dana bit će mjestimično i kraćih sunčanih perioda. Dnevna temperatura vazduha od 10 do 16, na sjeveru i jugu oko 20 stepeni Celzusa.